Ne slika, maj. Aj, legni. Što ste, aj. Pomože. Što se plašiš, bre, da došao da pomrzo? Što ga brej se, ajde. Ripni, džitni se. Čekaj se, stigao se da ti, ovo i prože mi. Što te? Ha? Aj, snimaš? Snimaš? Čekaj! Pa, snija da ga napre, on me laga. Aj, aj, vamo. Aj, sjeti, sjeti. Zajedno da se kada. Aj, sjeti. Slika jedna, slika. Brzo, živo, brzo. Čekaj, sajedno. Kako se slika, znači?